Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Kao i svakog četvrtka, opet smo zajedno s vama. I to kako bi vas što bolje informirali o ljudima, običajima, ali i događajima u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Sve što smo za vas ovoga tjedna prikupljali upravo je aktualno tu negdje oko svih vas. Stoga bi bilo najbolje da na samom početku pogledamo kratki pregled emisije i da vam pokažemo što smo to za vas danas pripremili. O darivanju krvi, prikupljanju donacija za potresom pogođena područja, aktivizmu, humanitarnoj pomoći, ali i tipizaciji krvne grupe za pomoć maloj sugrađanki Luciji Šuvaković, razgovaramo s Brankom Tomićem, ravnateljem društva Crvenog križa Vinkovci. Iako se tijekom cijele školske godine na satovima razredne zajednice, ali u sklopu međupredmetne teme građanskog odgoja, naglašava važnost međusobne tolerancije, uvažavanja i suzbijanja svakog oblika nasilja među djecom i mladima, Dan ružičastih majica odlična je prilika da se još jednom skrene pozornost na ovaj gorući problem. Vršnjačko nasilje u školama također je tema koju ćemo zajedno proći u emisiji. One su anđeli bez krila, jer svojim nesebičnim radom pomažu sugrađanima te tako utječu na njihov život. Nebrojeno puta su već bile uz najpotrebitije, a sudeći po obećanju kojim je dano iz županije, grada kao i ostalih općina Vukovarsko-srijemske županije, više neće morati same pomagati potrebitima. U goste nam dolaze Ljubica Potočić, predsjednica, i Milka Vida, potpredsjednica Društva Hrvatske žene, s kojima ćemo razgovarati o svim problemima, ali i rješenjima njihova malog društva, velikoga srca. Svakako ostanite uz program Plave Vinkovačke i provedite ugodno popodne uz emisiju Tu oko nas. Na samom početku emisije s nama je Branko Tomić. Mnogima od vas već dobro poznato lice, jer on je svoju ruku pomoći pružio već nebrojeno puta kroz društvo na čijem je čelu. Naravno, radi se o gradskom društvu Crvenog križa Vinkovci, koje je poprilično aktivno kroz čitavu godinu. Dobar vam dan, Branko, i dobro mi došli. Dobar dan vama i svim gledateljicama i gledateljima Plave Vinkovačke televizije. Evo ga, tamo ste mi bili negdje prije mjesec dana i ja mislim da ste odmah sutradan, vaš interventni tim, išli za Banovinu. Što ste tamo zatekli? Evo ga, iz prve ruke nam dočarajte, koliko vas je išlo, što ste vidjeli tamo, što ste radili? Pa evo, znači danas je 25. veljače, znači nešto manje od dva mjeseca od razornog potresa na Banovini, koji je bio 29. prosinca. Stjecam okolnosti, mi smo toga dana imali i našu izbornu skupštinu, tako da smo odmah krenuli i s našim kriznim stožerom za djelovanje u katastrofama, u naravno dogovoru s našim gradonačelnikom i županom i svim stožerima jedinica lokalne samouprave, civilne zaštite. Mi smo odmah krenuli u akciju, počeli smo prikupljati pomoć i evo, prikupili smo 3 šlepera pomoći i koristimo u priliku zahvaliti svima onima koji su se uključili u pomoć Banovini. Računajte da je to nekih 50 tona koje su otišle samo iz skladišta Crvenog križa Vinkovci, a koji su opet prikupljeni zahvaljujući pomoći grada Vinkovaca, gradskih firmi, donatora, znači naših sugrađana i mještana okolnih općina. Naš interventni tim je išao na prvu smjenu, odmah čim se ukazala prilika, jer u ovim situacijama, znači doktrina Hrvatskog Crvenog križa je susjed pomaže prvi. Kad se dogodi potres na nekom području, naravno da će prvi priskočiti oni koji su najbliže na tome pogođenom mjestu, a nalaze se u nepogođenim mjestima i oni su upravo zbog toj male udaljenosti najbliže stignu, a mi smo odmah se prijavili, stavili na raspolaganje interventni tim, tehničko materijalno sredstvo, vozni park, sve Hrvatskom Crvenom križu kako bismo odmah po uputama došli na lice mjesta. Prvu smjenu smo imali dakle od 9. siječnja, znači te smjene su trajale po 6 dana, sada su 5 dana i ukupno, znači imali smo 4 smjene do sada i ukupno smo odradili 169 radnih dana na Banovini. To su sve naši volonteri koji su prošli sve naše edukacije za djelovanje u kriznim situacijama, volonteri koji su godinama uz nas i s nama i prošli su zahvaljujući nažalost ovom našem geografskom položaju, dakle i ratne situacije i poplavu koja je bila 2014. i migrantsku krizu 2015. i 2016. A evo sada smo djelovali, dakle i prošle godine u korona situaciji i ovom prilikom u situaciji razornog potresa na ublažavanju posljedica
potresa u Sisačko-moslavačkoj županiji. Što ste tamo zatekli kada ste došli? U kakvom su stanju bili ljudi? Jeste pomagali direktno ljudima u nabavci namirnica, u izgradnji ili na koji način ste zapravo vi tamo pomagali? S obzirom na veliko iskustvo Hrvatskog crvenog križa u cjelini, a naravno i onih društava koji su djelovali, kažem, u takvim okolnostima, kao što su evo Vinkovci, naravno Županja, Osijek. Dakle, mi smo došli tamo neposredno, znači, nakon razornog potresa i Hrvatski crveni križ je bio već dan ranije, zbog onog blažeg potresa koji je bio 28. prosinca. Ekipa za procjenu situacije i potreba je bila tamo i njih je praktično na zadaći pogodio i ovaj razorni potres. Znači, dok se to situacija malo stišala, dok se prašina slegla, nekih sat, dva je trebalo njima da se priberu i da počnu raditi ono zbog čega su tamo i oni su nam odmah javili u roku 2-3 sata kakva je situacija. I Hrvatski crveni križ je objavio, zahvaljujući Plavoj vinkovačkoj televiziji, apel koji je došao do naših sugrađana i zahvaljujući tome smo mi prikupili tako veliku materijalnu pomoć. Kad smo došli tamo, naravno, Hrvatski crveni križ je postavio svoj sustav, dakle mi smo sustav u kojem svaki element ima svoju funkciju i svoju strukturu i mi smo onda, znači, preuzeli ona poslove, s obzirom na to veliko iskustvo, preuzeli smo poslove u logistici i koordinaciji volontera. Dio naših članova interventnog tima su bili mobilni timovi koji su išli, znači, do onih najzabačenijih sela, do ljudi koji žive tamo gdje dugo niko nije došao i oni su uručivali direktno tu pomoć. Dio njih je radio u skladištu, a evo opet moram pohvaliti naše volontere koji su odmah 29. odnosno 30. 31. na staru godinu, na novu godinu volontirali u našem skladištu i sortirali su tu pomoć upravo u onom obliku kako je Hrvatski crveni križ i rekao. Znači, humanitarni paket hrane se sastoji od toga, toga i toga, i paket higijene se sastoji od toga, toga i toga, zaštitna oprema i to je sve tako i sortirano. Praktično direktno išlo uz jednu poruku: Vinkovci su uz vas, koja je bila jedna naljepnica na našim paketima, i to su onda naši volonteri dijelili ljudima tamo koji su u potrebi. Dio naših volontera je također radio i na podjeli kuhanih obroka i na dostavi tih kuhanih obroka, znači ljudima koji nisu u mogućnosti sami doći na punktove gdje se ta pomoć dijeli. Tako da su zaista odradili veliki posao, pogotovo ono i u logistici gdje je trebalo, znači, organizirati rad u skladištu. Jer evo, da možda približimo našim gledateljima, znači, ovo je izmještajni centar Hrvatskog crvenog križa, nalazi se na lokaciji koja se zove Pigik u Petrinji i to su kao kod nas, recimo, teniski tereni. Znači, jedna velika hala je predviđena za skladište, s jedne strane se ta pomoć dovozi kamionima, a s druge strane su organizirani punktovi, znači ulazna vrata gdje ljudi dolaze preuzeti svoju pomoć. Samo da vas pitam, znamo da je Crveni križ vrlo odlično, zapravo ne vrlo dobro, nego čak odlično organiziran, ali po medijima se nekako povlačilo pitanje ljudi koji su htjeli pomoći, a nisu zapravo u sklopu nikakve organizacije. Jesu li oni zaista bili u toj masovnom broju tamo dolazili, zapravo bili ko muhe bez glave, ajmo to tako nazvati, htjeli bi pomoć, a nisu znali kako? Jeste to zatekli? Pa, dakle, mi smo zatekli jednu sasvim situaciju koja je bila ušla već u kolotečinu. Jel? Znači, možda je toga prvoga dana bilo puno ljudi koji su htjeli doći neorganizirano. Naravno, to je potres je bio u 12 sati 19 minuta, znači u nekih 2-3 sata su ljudi dolazili sa svih strana i praktično u tom trenutku došlo do zagušenja prometnica, tako da žurne službe možda nisu mogle doći pravovremeno na onu lokaciju gdje je trebalo, jel? Ali to je vrlo brzo, u roku od par sati se to sve kanaliziralo, tako da je i Hrvatski crveni križ, a i druge operativne snage sustava civilne zaštite su odmah funkcionirale. Evo, prvoga dana, znači toga 29. ukupno je bilo 247 volontera i profesionalaca Hrvatskog crvenog križa i svakog dana, iz dana u dan se taj broj povećavao, ovisno o potrebama, maksimum bio 650, sve dok nismo došli do broja ljudi koji je potreban kako bi se akcija pomoći, operacija pomoći nesmetano odvijala i to je sad negdje oko 250 ljudi dnevno koji su potrebni i koji kao interventni timovi rade na tom području. Idete li uskoro opet? Da, evo, idemo, čekamo, znači, raspored, kažem, mi smo sustav i mi dobijemo okružnicu mailom, znači termini za prijavu interventnih timova su ti i ti i mi samo čekamo to kad to stigne mailom, prijavimo se po metodi najbržeg prsta i zaista evo, naši volonteri su takvi, oni jedva čekaju ponovo otići tamo. Možete li možda tu situaciju sa potresom na Banovini usporediti možda na neki način sa vašim sustavom koji ste zatekli u Gunji? Ima li kakvih razlika, ima li kakve sličnosti zapravo? Pa, razlika je možda u tome baš i u samoj definiciji katastrofe. Znači,
katastrofa je svaki prirodni ili tehničko-tehnološki događaj koji svojim intenzitetom, neočekivanošću, velikim ljudskim žrtvama, materijalno-tehničkim, materijalnim štetama i štetama po okoliš, dogodi se neočekivano, dakle, i svojim razmjerima, na te razmjere zapravo nisu u mogućnosti odgovoriti operativne snage jedinice lokalne samouprave na koje se to desi, nego je potrebno, znači, angažirati dodatne snage. Kad je bila poplava, znači, mi smo na neki način pratili i stanje vodostaja i pratili mogućnosti koje bi se mogle dogoditi. Nažalost, eto, toga dana, 17. svibnja, na dva mjesta je pukao nasip kod Račinovaca, odnosno Rajeva sela, i voda je pokrila ova sela Županjske Posavine. Znači, tu smo već imali nešto vremena za pripremu. Međutim, potres je došao sasvim iznenada. Vi se sjećate sigurno onih slika kada su mediji prenosili izjave čelnika lokalne samouprave koji su govorili o potresu koji je bio dan ranije. Međutim, znači, odjednom se počelo sve rušiti oko njih. Ne bi zakazivali sigurno medijsku konferenciju da su to znali da će se dogoditi. Poprilično ste aktivni kao društvo, pogotovo u zadnjih mjeseci. Stalno ste aktivni, ali zadnjih mjeseci se stvarno svašta nešto događalo. 2.2. je bila tipizacija krvi za našu sugrađanku Luciju. Ali nakon toga, evo ga, već 15. veljače, evo ga, prije 10 dana, javilo se još građana. U ovom prvom valu, ajmo to tako nazvati, preko 400 građana se odazvalo ovoj hvale vrijednoj akciji. Sada, prije 10 dana, još 100-tinjak, nešto malo više. Pa da, znači, evo, to je jedna situacija, dakle, majka Lucije, Lidija Šuvaković, djevojački mamić, bila je naša članica mladeži tamo 90. godina, dok je išla u gimnaziju Vinkovci. Kasnije, nakon fakulteta, radila je u tehničkoj školi i potom je život odnio u Njemačku, gdje je živjela i radila, i evo, dobila troje djece. Željela je da Lucija, koja je najstarije dijete, krene u Vinkovce u školu, u Hrvatsku u školu, i međutim, evo, u prvom, kad je bila prvi razred, nakon vrlo kratkog vremena je otkrivena ta leukemija. Lidija je došla kod nas i pokušali smo napraviti sve što je moguće. Naravno, u ovoj situaciji, kad se provode mjere za sprječavanje širenja koronavirusa, je bilo vrlo zahtjevno organizirati takvu jednu akciju, ali mi smo to uspjeli. Kontaktirali smo Zakladu Ane Rukavine i Odjel za transfuziju Kliničkog bolničkog centra Osijek i dogovorili smo akciju odmah. Znači, ona je u četvrtak bila, mi smo utorak imali već tu prvu akciju. Da bismo poštivali mjere, zamolili smo ljude da se jave telefonom, planirali smo vrijeme i praktično, evo, planirali smo prvo 8 ljudi na 15 minuta, pa na 10, na kraju je ispalo 12 ljudi na 15 minuta, dakle to već stvarno graniče sa svjetskim rekordom protoka ljudi u jednom kratkom vremenu. Tog prvog dana, znači 2. veljače, mi smo prikupili 330 uzoraka kod nas u Crvenom križu. Osim toga je provedena akcija u poduzeću Grad Eksport, koji je ima vrlo mlade zaposlene ljude, i njih je 82 dalo, jer je moglo se dati ljudi između 18 i 40 godina starosti. I sljedeća akcija je bila, zbog toga što smo, evo, zaista prepunili sve termine, a puno je bilo zahtjeva, ljudi koji bi se htjeli uključiti u ovu akciju, i onda smo još 15. veljače imali sljedeću akciju, to se još 120 ljudi odazvalo. Znači, u jednom kratkom vremenu 532 uzorka su u Vinkovcima prikupljena. Ima li naznake za lijepim vijestima ili se još uvijek ništa ne zna? Ja sam se čuo, evo, neki dan, prije 3 dana s Lidijom. Oni su otputovali u Njemačku upravo zbog toga što Lucija ima zapravo njemačko zdravstveno osiguranje, i onda da bi se lakše riješili ti problemi oko izdavanja naloga za pretraživanje svjetskog registra uzoraka, onda su oni u Njemačkoj, i evo, nadamo se da će to uskoro biti pronađen pravi donator i da će biti odgovarajuća krv i odnosno koštana srž kako bi se Lucija što prije izliječila. Kad smo već kod davanja krvi, to je dobrovoljno davanja krvi. Imate uskoro jednu akciju, opet. Svako malo imate zapravo i dosta se građana javlja. Imam nekako osjećaj da je svake godine sve više i više. Jesam li u pravu? Tako je. Pa evo, mi smo zaista zahvalni svim našim darovateljicama i darovateljima krvi, a posebice onima koji prvi put daraju krv. Jer evo, prosjek za Republiku Hrvatsku je 7% novih darovatelja od ukupnog broja, a mi se tu krećemo negdje između 14 i 17% godišnje novih darovatelja, znači više nego dvostruko više u odnosu na ostale dijelove Republike Hrvatske. Svakog mjeseca imamo otprilike 4 do 5 akcija. Ovaj mjesec ćemo imati, evo, 13. ožujka u Donjem Novom Selu. Potom ćemo imati u vojarni, to je za pripadnike Hrvatske vojske, i imat ćemo, naravno, kod nas u našim prostorijama 2 akcije. Tako da očekujemo da ćemo ispuniti onaj mjesečni plan koji iznosi 160 doza krvi mjesečno, a mi ga, evo, prošli mjesec smo imali 221, znači to opet nekih 25% više od onoga što je po planu s transfuzijom Osijek. I evo, svake godine i taj plan prebacimo.
Ali ovo vađenje krvi zapravo u ovom cijelom sistemu od kad traje koronavirus imaju i odgode. Koliko sam vidjela na vašim službenim stranicama, odgode što se tiče davanja krvi, ako su bili netko već prebolio koronavirus, ne može i... Znači, oni koji su imali koronavirus, znači, računa se od posljednjeg dana simptoma, to je znači 4 tjedna, 28 dana, ili oni koji su bili u inozemstvu. Znači, to sve ovisi o mjerama koje propiše Nacionalni stožer civilne zaštite, tako da mi poštujemo te mjere i to objavimo na službenim stranicama. Ljudi to naravno poštuju. Prije toga nam se, kada žele dati krv, najave telefonom, imamo malu aplikaciju gdje ih upišemo svakih 15 minuta po 4 osobe i to savršeno funkcionira. Tako da, sve može zapravo davati krv? Znači, svaka zdrava osoba u dobi od 18 do 65 godina, dakle zdrava osoba koja ima volju dati krv, evo, potrebno je samo doći, javiti se, pružiti ruku. Prije toga bude jedan mali anketni ispit, upitnik se popuni, uzme se mali uzorak krvi zbog analize željeza u krvi i nakon toga liječnica, transfuziolog koja bude na svakoj akciji, pregleda stetoskopom, porazgovara malo, pogleda taj upitnik i ako je sve u redu, znači može se dati krv. To je bezbolan proces, praktično 450 ml se da i to je vrlo kratko, znači nekih 4 do 5 minuta, dok je za tipizaciju još manji uzorak, znači to je 7 ml, ali se onda može pronaći pravi donor. Je li bitna kilaža? Pa treba imati 55 kg. Znam da je to bilo, dolazili su srednje škole, zapravo kad smo već imali 18 godina i zapravo svi su mogli dati, onda smo nas dvije, tri ostale koje nismo mogle dati upravo zbog kilaže, pa me zanima je li se to pravilo promijenilo ili nije. 55 kg treba imati. Još uvijek ne mogu. Evo ga, sami smo rekli da ima svake godine sve veći broj darovatelja krvi. Na koji način možemo potaknuti možda građane da još više daju? Uvijek treba krvi, to je činjenica da uvijek treba krvi, ali opet i krv se najbolje čuva u čovjeku. Uh-huh. Znači, mi zato imamo svake godine u studenome sastanak sa odjelom za kliničkim zavodom za transfuzijsku medicinu Kliničkog bolničkog centra Osijek. Znači, sva društva Hrvatskog crvenog križa od Iloka do Bjelovara, koje pokriva znači osječka transfuzija, sjednemo za stol i kažemo potrebe bolnica na ovom području su tolike i onda podijelimo broj doza koje treba prikupiti svako društvo. I tako je naša godišnji plan je 1920 doza na području djelovanja Crvenog križa Vinkovci i koji mi lakoćom ispunimo, upravo zahvaljujući tome što imamo i snažnu podršku medija, naravno. Jel? I s druge strane imamo i akcije Prvi put darujem krv, gdje oni koji napune 18 godina, to bude u Srednjoškolskom centru gdje su tehnička škola, srednja strukovna i drvodjelsko-tehnička škola. Posebna akcija bude u zdravstvenoj i veterinarskoj školi i posebno gimnazijalci daju kod nas. Znači, tu se uvijek nakupi lijep broj ovih novih darovatelja. Kažem, tu smo negdje između 290 i 390 godišnje. Uh-huh. Tko najčešće zapravo daje krvi? Neki raspon godina? Su to mlađi, stari, nekakva srednja dob? Pa ljudima uđe u krv darovati krv. Znači, čim prvi put daju krv, jednostavno se kažu ljudi baš da se osjećaju bolje. Uh-huh. Samo tom činjenicom da su dali krv i svjesni su znači da će pomoći nekom dati krv, znači za spas bolesnih, odnosno ozlijeđenih osoba, jer može krv biti potrebna za spas onih koji imaju nekakvu bolest ili zbog prometnih nesreća ili nesreća u svakodnevnom životu. Idemo sada na malo opuštenije teme za Valentinovo, koji je ujedno i Međunarodni dan darivanja knjige. Bila je jedna zajednička akcija s Gradskom knjižnicom i Čitaonicom Vinkovci. Dajte nam nešto više recite o tome, baš je bilo jedan jako lijepi i slatki projekt. Pa je, i to je jedna jako lijepa inicijativa naše Gradske knjižnice i Čitaonice Vinkovci, znači Vedrane Lugić i njenih suradnica, koje su u suradnji sa svim našim osnovnim školama i vrtićima organizirale akciju upravo u povodu Međunarodnog dana darivanja krvi i povodom Valentinova, kako bi se do 14. veljače prikupio određeni broj darova, a darovi su zapravo bili knjiga ili slikovnica koje daruje svako dijete, čokolada, bomboni, nešto upakirano i jedno pismo podrške, znači vršnjaka njihovih s našeg područja za djecu koja se nalaze na potresom pogođenom području. To je sve lijepo upakirano u celofan s mašnicom i mi smo evo 342 paketa dostavili na Banovinu i predali smo to našoj Ivi Knežević koja je dugogodišnja volonterka
i Gradskog društva Crvenog križa Vinkovci i društva Naša djeca Vinkovci, ali isto tako i često je gostovala vodeće radionice na Veselim subotama u Gradskoj knjižnici. Stjecam okolnosti nju je život odnio u Zagreb i ona dakle tamo živi i radi, ima i svoga sina od 6 godina koji je također osmislio jednu akciju, tako da su ona ga uključila dakle od malih nogu u sve te humanitarne aktivnosti i ona je dijelila te pakete koje su vinkovačka djeca prikupila djeci s Banovine koja imaju, ona su i dalje u strahu jer tamo tlo i dalje podrehtava. Dakle, oni imaju organizirane radionice psihosocijalne potpore koje provode naši volonteri i onda je ovako jedan zaokruženi znači, proces u kojem djeca prođu taj psihosocijalno osnaživanje i na kraju dobiju onda jedan lijep paketičnih vršnjaka s našeg područja. Da, djeca uvijek nekako najviše veseli i sitnice, bombončić, čokoladica, slikovnica. Što bi vas razveselilo kao Gradsko društvo Crvenog križa? Što vam nedostaje možda još u društvu? Da li jesu li to ljudi, jesu li to vozila? Što vam nedostaje? Možemo reći, evo mi stjecamo okolnosti, kažem, nalazimo se na ovom području koje je zaista imalo iskustva u svim mogućim situacijama. Najmanje je bilo zapravo mirnodopskog djelovanja. To je bio dakle, ili rat ili mirna integracija, povratak i obnova, onda gospodarska kriza i recesija, pa eto kažem poplava, migrantska kriza, korona situacija, sad evo i potres gdje smo mi malo udaljeniji, ali opet smo aktivno uključeni. Pa ono što bi nas najviše radovalo znači da možemo razrađivati ove projekte koje smo planirali i koji bi se, i to ćemo naravno i realizirati. Mm-hmm. Evo, konkretno sada upravo smo potpisali, na Badnjak nam je stigao ugovor s ministarstvom za EU projekt unapređenje kvalitete života osoba treće životne dobi u općini Ivankovo, koji naravno provodimo u partnerstvu s općinom Ivankovo i gdje ćemo mi zapravo, zahvaljujući europskim sredstvima, opremiti, urediti građevinski jednu zgradu koja se nalazi na glavnoj ulici u Ivankovu i to će biti zapravo poludnevni boravak za osobe treće životne dobi. Tako da ćemo tu dobiti i dva vozila, jedno će biti namijenjeno za prijevoz tih korisnika iz Retkovaca, Prkovaca i Ivankova u prostore poludnevnog boravka, a drugo će biti dostavno vozilo koje će naravno dostavljati sve ono što njima bude tamo potrebno. Tako da evo vjerujem da ćemo i ovi silni drugi projekti koje smo planirali provesti da nas neće zaustaviti ni korona situacije niti nekakve druge nepogode tipa potresa, nego da ćemo to moći u nekom mirnodopskom vremenu provoditi. Imamo krasnu suradnju s udrugom društvom Naša Hrvatska žena, tako da s njima često provodimo zajedničke akcije, imamo suradnju s Ligom protiv raka Vinkovci, tako da smo tu usmjereni isto upravo da bismo zaštitili život i zdravlje, bez obzira radilo se to o maloj djeci, osobama srednje dobi, mladima ili osobama treće životne dobi. Evo ga, spominjali ste i migrantsku krizu i Gunju i Domovinski rat i sada potrese. Što je vama osobno nekako bilo od svega toga najteže? Gdje je bilo najkompliciranije pomoć doći? U kojem stanju su ljudi bili nekako... Pa teško bi u svim situacijama, zapravo naravno rat je jedna situacija, znači to je jedna kriza izazvana ljudskim djelovanjem. Mm-hmm. Znači da je bilo malo razuma ne bi se to dogodilo, ali Bože moj, kad se to već dogodilo onda smo morali pružiti maksimum od sebe. Nažalost, možda tu najteža situacija s obiteljima nestalih osoba, mm-hmm. koji dan danas, znači to je 30 godina nakon početka rata, dan danas se ne zna evo za gotovo 1500 osoba iz Republike Hrvatske, od toga je negdje 442 osobe s područja Vukovarsko-srijemske županije. Tako da mi imamo, kažem, i tu jednu suradnju s udrugama obitelji zatočenih i nestalih i to je sigurno možda psihološki najteže i za njih i za nas kako doći do saznanja gdje se nalaze zapravo, odnosno saznanja o sudbini njihovih nestalih članova. S druge strane, ako gledate poplavu, znači tu su isto ljudi ostali u vrlo kratkom roku bez svojih domova koje je poplavila voda. Ta voda je, savska voda je preplavila kuće, znači preko visine njih krovova. Znači jednostavno su one bile ispod vode i ljudi su samo čeznutljivo gledali kad će se ta voda povući, ali će se vratiti. Ali opet bilo izvjesno da će se vratiti. Kad je bila migrantska kriza, dakle, to se isto tako desilo iznenada potpuno. Mi jesmo pratili situaciju, znači negdje tamo od srpnja kolovoza 2015. godine, a u biti prava migrantska kriza za Hrvatsku je počela 16. rujna, kada su prvi migranti počeli u velikom broju dolaziti, bilo je sporadičnih ulazaka ilegalnih, ali to su bile na tisuće. Znači, od 16.9. do 5.11. kroz naše područje, znači Tovarnik i poslije toga prihvatni centar u Opatovcu, prošlo je 342 tisuće ljudi, a onda od 5.
5.11. je proradio zimski tranzitni centar u Slavonskom Brodu, koji je radio do 15. travnja 2016. godine i ukupno je 654 tisuće migranata prošlo kroz Hrvatsku. To su bili ljudi koji su bili izuzetno iscrpljeni, znači od tog jednog dugog putovanja, više tisuća kilometara od zemalja dalekog, odnosno Bliskog istoka, Azije, znači od Afganistana, od Sirije, Iraka, Irana, pa čak i afričkih zemalja, Somalije, Etiopije, Maroka su dolazili također u to vrijeme, prolazili kroz Hrvatsku, išli su prema boljem životu u zemljama zapadne Europe. Ali to su, kažem, bili ljudi koji su putovali danima pa i mjesecima, što pješice, što vlakom, što plivajući u čamcima preko mora, tako da je zaista bilo teško i zahtjevno. A s druge strane, to je jedan veliki plus našoj i ustroju našem, ali i našoj zdravstvenoj službi, jer evo, ako pogledate samo taj broj, 654 tisuće ljudi koji su prošli u relativno kratkom vremenu kroz Hrvatsku i tako iscrpljenih ljudi, samo troje je umrlo. Naravno je strašno kad jedna osoba umre, ali na 654 tisuće da je troje umrlo od iscrpljenosti prolazeći kroz Hrvatsku, to je zaista jedno veliko priznanje zdravstvenoj službi. Evo ga, kada pričate ovako o svim tim akcijama koje ste zapravo sudjelovali, nije ni čudo što ste dobili jedno veliko priznanje i to upravo danas. Pa dobro, možda danas smo dobili priznanje Ministarstva pravosuđa i uprave za jednu uzornu suradnju s probacijskim uredom Vukovar. Radi se zapravo o suradnji na planu socijalizacije osoba koje su dobile zamjenu zatvorske kazne za izvršenje rada za opće dobro. I mi to već godinama provodimo. I ono što je najbitnije ljudima kojima je dana ta druga šansa da se na neki način vrate u civilni život i da odsluže svoju kaznu, da oni je zapravo iskoriste tu svoju šansu, jer vide, znači oni rade sve isto što rade i naši profesionalci i volonteri u skladištu ili što radimo na terenu, i oni vide zapravo da to nije ništa strašno raditi humanitarno, i onda osjete unutarnji poriv i kad odsluže tu svoju kaznu i oni nam se vrate kao volonteri. Uh-huh. Evo, danas smo imali to jedno online uručenje tih priznanja, bili smo u Županijskom sudu u Vukovaru gdje smo u uredu za probaciju, znači imali izravnu vezu s ministarstvom. Dakle, na 14 mjesta u Hrvatskoj su dodijeljena ta priznanja i evo, Crveni križ Vukovar i Crveni križ Vinkovci su dobili ta priznanja. Evo ga, baš mi je drago. Nadam se da će tih priznanja biti još puno, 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 jer zaista ih i zaslužujete. Hvala vam u svakom slučaju što ste došli, što ste gostovali i što tako nesebično, evo ga, pružate pomoć kome god je to potrebno. Hvala vama i evo, zahvaljujem vam na snažnoj podrci svim našim humanitarnim aktivnostima. Hvala. Evo ga, dragi gledatelji, mi se sada preslačimo u ružičastu majicu i to preko priloga. Jer naime, posljednje srijede u veljači obilježava se dan ružičastih majica, kojim se na simboličan način želi skrenuti pozornost na probleme sve učestalijeg vršnjačkog nasilja u školama. Hrvatski sabor je 2017. godine proglasio taj dan nacionalnim danom, a kao u ostatku Hrvatske obilježen je i u Vinkovcima. Točnije Vinkovačkoj pješačkoj zoni. Kako i na koji način, zna naša Tatjana Markić. Ružičaste majice postale su prepoznatljiv simbol borbe protiv vršnjačkog nasilja. Vinkovčani su na pješačkoj zoni, unatoč pandemiji, obilježili dan ružičastih majica, budući da se vršnjačko nasilje učestalo događa. Kvalitetnim programima, kvalitetnim informacijama, prevencijom pokušavamo to koliko je moguće suzbiti i reagirati. Naši vrijedni nastavnici, učitelji, stručna služba, čitav kolektiv škole se trudi na načine video prezentacija, plakata, kratkih filmova educirati naše najmlađe učenike, kako ove od prvog do četvrtog razreda, tako i učenike od petih do osmih razreda. Tako su učenici i nastavnici osnovne škole Ivana Gorana Kovačića iz Vinkovaca simbolično odjenuli ružičaste majice te pjesmom i plesom podigli svijest javnosti borbe protiv nasilja, kako psihičkog i fizičkog, tako i socijalnog. Učenici i nastavnici ove vinkovačke škole dobrim su raspoloženjem ukazali na važnost obilježavanja dana ružičastih majica. Obilježavanju se pridružio i prvi čovjek grada. Drago mi je da i u ovim okolnostima ističemo takve stvari, jer kao što smo se sukobili sa ovom pandemijom, kao što smo se sa mnogim nedaćama u Vinkovcima morali suočiti, tako i sa ovom treba i u budućem vremenu što više to isticati kroz neke normalne aktivnosti, kako bi svi živjeli u jednom ljepšem okružju i provodili djetinjstva na onakav način kako to treba.
Naglasak je Bosančić stavio na poticanje i ukazivanje djeci na pravednost prema drugima i drugačijima s ciljem sretnijeg djetinjstva i mladosti. To vršnjaško nasilje koje se događa ne samo da je u ovim trenucima nešto što je opasno, nego nešto što ostavlja trag za cijeli život. Na tome bi trebali svi raditi, na prevenciji, na razgovoru sa našom djecom, kroz škole, s učenicima, kroz vrtiće, jer nema te riječi koja će biti upotrebljena, a da je od viška ako se spriječi samo jedno nasilje, jedan traumatičan dan ili jedno traumatično iskustvo. Posljednja je ovo srijeda u mjesecu u kojoj se na simboličan način željelo skrenuti pozornost na problem vršnjačkog nasilja. Iz Vinkovaca je poslana jasna poruka da za verbalno i fizičko nasilje ovdje vrijedi i vrijedit će nulta tolerancija. Njihova jedina misao vodilja je pomoći drugima, a svoju misiju, odnosno pomoć svim kategorijama društva, one su ostvarile nizom humanitarnih akcija i konkretnih djela. Njihovo društvo danas broji preko 70 članica, a za svoj humanitarni rad dobile su veliki broj nagrada, među kojima je i zlatna plaketa Grb grada Vinkovaca. One su članice društva Hrvatska žena i nakon priloga popričat ćemo s predsjednicom i potpredsjednicom o aktivnostima društva koje djeluju već dugi niz godina i za koje imamo samo riječi hvale. Od prosječnog broja godišnje oboljele djece od malignih bolesti u Hrvatskoj, njih između 150 i 180 uspješno se izliječi između 70 i 80%, a liječenje traje. Kako bi roditelji s naših područja, čija se djeca liječe u zagrebačkim bolnicama, mogli biti uz njih, udruga Hrvatska žena prije 12 godina kupila je stan u Zagrebu u kojem besplatno borave tijekom procesa liječenja. Tamo obično u godini, nažalost, oko 10 djece prođe. Dakle, to računajte da je to u 12 punih godina oko 120 obitelji prošlo kroz taj stan. Udruga Hrvatska žena, osim što je kupila stan, plaća i svo održavanje i režije, no došlo je vrijeme i za obnovu. Taj stan sad evo još za 2 ili 3 mjeseca će biti punih 13 godina. Tada je on bio namješten. Jesmo mi u međuvremenu naravno njega održavali, mijenjali madrace, mijenjali štednjak, veš mašinu, ovo ono, jer to ipak dotraje. Morate povremeno krečit ga, morate mijenjati ormare, police, popuste. Nisu to, to su sve iverica, kupimo ono što možemo, a to su manje više jeftinije stvari. Stoga je uređenje ovog stana bila i središnja tema sastanka s vinkovačkim gradonačelnikom Ivanom Bosančićem u povodu Nacionalnog dana djeteta oboljelog od maligne bolesti. Rekli smo to gradonačelniku, spremamo se sad kad malo ove mjere popuste i kad ne bude nikoga u stanu, jer ne možete tamo dok bolesno dijete boravi doći čistiti i mijenjati, tako da bismo otišli tamo i opet napravili jedno generalno spremanje, poveli bi majstora ono što se da popravi, da se popravi, što se ne može, da možemo zamijeniti. Odlučili smo se za promjenu jednog dijela namještaja, tako da ćemo mi zajedno sa udrugom malo tu pripomoći, kako bi i nadamo se i Crvenim križom, koji će nam malo dati svoje ljude da pripomognu u samom rješavanju tih problema i kako bi dobili opet prostor u funkciji na onoj zavidnoj razini kako je to bilo i sve ove godine. Financijski iznos pomoći grada utvrdit će se kad se izvidi što je sve potrebno popraviti i zamijeniti, kaže Bosančić, koji je ovom prigodom osobito pohvalio rad ove udruge. No one ni tu nestaju s aktivnostima. Najnoviji projekt, nakon 12 godina štednje, kupile su i zemljište u Vinkovcima, gdje će nastati dnevni boravak za starije sugrađane. Ovaj plac je bio taman onoliko koliko smo mi maksimalno mogle izdvojiti što smo uštedile. Ta kuća je samo za srušit, to je, nije za adaptaciju, tako da bi grad očistio i da će nam pomoći u projektnoj dokumentaciji. Taj projekt evo, će isto također vrlo brzo krenuti. Mi ćemo tu biti partner gdje ćemo pomoći u svim pogledima gdje to bude bilo potrebno. Nadamo se evo, da ćemo im pomoći osigurati i evropska sredstva kako bi se taj prostor priveo namjeni.
u što udruzi Hrvatska žena, koja danas broji 76 članica, ne sumnjaju, jer ističu dobru suradnju s gradom, koji im, kažu, pruža i financijsku i svaku drugu pomoć kad god je to potrebno. Zajedno je, kažu, puno lakše, a bit će i ovoga puta, u spomenutim projektima, realizaciji boravka za starije te u obnovi stana u Zagrebu, koja bi trebala uslijediti kroz 10 dana. Evo ga, dragi gledatelji, nastavno na prilogu goste su nam došle dvije krasne dame, Ljubica Potočić, predsjednica Društva Hrvatske žene, i Milka Vida, potpredsjednica. Dopredsjednica, da. Dobro mi došli i dobar dan. Hvala. Evo ga, vidjeli smo zapravo u prilogu da je vas i gradonačelnik podržao u ovom vašem vrlo bitnom projektu. Zapravo, osim gradonačelnika, 2-3 dana unazad, zapravo i župan, kao i načelnici svih manje više općina Vukovarsko-srijemske županije, također su obećali pomoć u vidu financija za ovaj jedan divan projekt. Idemo nešto konkretno o tome. Prije 13 godina ste zapravo kao društvo kupili taj stan za djecu koje imaju, nažalost, evo ga, maligna oboljenja. Da. Što sada dalje? U kakvom je stanju taj stan? Zašto trebate pomoć? Pa gledajte, taj stan je već 13 godina u funkciji. Mi kao društvo uvijek pribavimo dovoljno sredstava da se plate režije, da se najnužnije stvari poprave, zamijene. A sada smo mislili da poslije toliko vremena da je možda došlo vrijeme da ipak se svi zajedno kao zajednica uključimo u taj jedan humani projekt. I mogu reći da smo zbilja naišle na razumijevanje veliko. Tako da prvo nas je gradonačelnik iznenadio, mi smo bili kod njega ovako na razgovoru kada je i druge udruge zvao, jer sad zbog ovih epidemioloških prilika ni bilo domjenka ovog onog, išli smo svi. I u jednom nevezanom razgovoru smo spominjali i taj stan, rekli smo da evo, nisu upitne režije, to ipak mora uvijek biti, ali da bi zbilja došla već ono situacija da morate neke stvari namještaja i toga zamijeniti. Jer gledajte, brojni ljudi kroz to prođu. I svak zna da je u obitelji, u kući, poslije 13 godina sigurno je bilo i kvarova, i popravaka, i zamjena, i svašta. A ovo je bar nekih 120 do 130 obitelji prošlo kroz to, kroz taj stan, i zbilja sad onako bi trebala malo temeljitija obnova namještaja, madraca, jastuka, ne znamo, nismo ovu 19. 20. to je godinu tamo išle pregledati, ko zna, možda nešto od posuđa, spremamo se otići tamo i napraviti onako jednu veću inventuru, da tako kažemo, i da vidimo što sve treba. I sad, kad je bio dan maligno bolesne djece, to nas je gradonačelnik stvarno ugodno iznenadio. Dobili smo poziv da dođemo i on je, evo, uvažio ono što je bilo u jednom nevezanom razgovoru. On je prepoznao tu potrebu. Mi tada nismo čak ni tražile. Mislili smo, kak smo do sad, nekako ćemo mi to izgurati. Međutim, on je pozvao i sam ponudio da grad se uključi da pomogne. Naravno da nam je bilo drago i zahvaljujemo se. A onda je naša Milka rekla, pa dobro, stvarno bi bilo dobro da odemo i na koordinaciju načelnika, gradonačelnika, da vidimo, da ljude opet senzibiliziramo, da im kažemo kak je to. Napravili smo to, odmah su nas, evo, prvi put kad su se sastajali nakon što smo mi podnijele nekakvu zamolbu da nas se uvrsti u dnevni red. Stvarno su nas odmah uvrstili, pozvali. Mi smo izložile tamo što, kako, objektivne probleme, koliko su režije, koliko je bilo tih nekakvih kroz godine zamjena, popravaka, svega. I
Zapravo nas je ugodno iznenadio taj odgovor svih tih nazočnih tamo. Nitko nije rekao da ne bi želio, dapače, na naše iznenađenje. Mi smo tražili da nam barem one fiksni troškovi budu, a to su režije. Režije vi možete izračunati i vi možete prikazati. Ali vi ne možete unaprijed planirati hoće se pokvariti veš mašina, hoće otkazati štednjak, šta će biti sa bojlerom, hoće madrac trebati promijeniti. Da, to su neplanirani troškovi kojih se uvijek nekako, uvijek ih ima. Kad smo već kod režija, koliko one iznose? To su ovi redovni zapravo troškovi koje morate podmiriti svaki mjesec. Recimo ovako, mi smo gledale 13 godina unazad i stvarno smo bile skromne. Uvijek je negdje 7 i nešto tisuća, to je bila godina kad su bile u tih 13 najmanje režije. Bude to i 12 i 13 tisuća, ali smo mi rekle 10 je bilo onako objektivno nekakvi prosjek. U prosjeku je to toliko. Pa smo se nadale da bar taj prosjek bude podmiren. I onda su svi tamo koji su bili nazočni su rekli pa gledajte, vama onda i tako ostaju još svi ovi popravci, zamjene, sve to. To nije veliki trošak na proračun jedne općine da damo do 1000 kuna, a vi ste onda bez brige i mi znamo da su ta naša djeca, da će se sve popraviti što se pokvari. Jel? Evo ga, gospođo Milka, zapravo se radi o tome da ste do sada sve to same financirale. Kako, na koji način? Mislim, to su veliki troškovi. Vi ste mala udruga zapravo. Ja moram reći da isto i kod tih režija pomagao je i grad sa izvjesnim sredstvima, ali angažmanom samih članica. Mi smo ipak osiguravali ta sredstva, održavali smo likovne kolonije na kojima su nastajale te umjetničke slike, pa smo ih prodavali na Šokačkoj zabavi. Evo, ja se želim zahvaliti Zvonimiru Liščiću i udruzi Vinkovački Šokački rodovi koja nam je to omogućavala. Ipak se tu znao skupiti izvjestan novac koji je potreban evo za te režije i mi smo se pokrivali. Ali ja moram reći da doista i na razne druge načine, rukotvorinama koje su izrađivale vrijedne ruke naših žena, kolačima, izradom tjestenine, umjetničkim radovima, na razno razne načine, ipak se osiguravao novac da smo mi mogli sve to pokrivati. Ali želim reći sljedeće. Vinkovci su jedan od rijetkih gradova u Hrvatskoj koji ima jedan takav stan u kojemu po potrebi borave maligno bolesna djeca i njihovi roditelji, naravno, kad je to potrebno, kad ne moraju biti u bolnici, a moraju ići na terapije. Što se pokazalo ne samo s financijske strane dobro, nego i sa psihološke i liječničke, da djeca ipak nekakvi pomaci u ozdravljenju su bolji kad nisu u bolnici, kad ne borave. Tako da mi smo evo osiguravali, ali s obzirom na činjenicu da u tom stanu borave djeca s područja cijele županije. Gotovo da nema mjesta iz kojeg nije bilo koje dijete. I evo na ovoj koordinaciji župana, gradonačelnika i načelnika, to smo i iznijele predsjednica i ja. I pošteno je da i oni sudjeluju sa izvjesnim iznosom. Mi smo čak predlagali evo možda od 300 kuna godišnje do 600, pa bi to bilo dostatno da mi ne moramo moljakati, a da bi imali za druge potrebe. Pa recimo za dodatak prehrani toj djeci je potrebni su i nekakvi lijekovi. Eto, ako bi, s obzirom da režije, evo, mi smo uvijek pokrivali i mogli bi sa tim novcem kojim će davati jedinice lokalne samouprave, ali bi mi onda mogli ići u proširenje tih naših aktivnosti, te naše pomoći. Osim ovoga što mi, s obzirom da stan već egzistira 13 godina, došlo je vrijeme i za nekakve popravke opsežnije, što zahtjeva naravno novac. I evo, ja sam isto bila vrlo i predsjednica i ja i zadovoljni, iznenađeni i radosni, što su gotovo, ja mogu reći svi, koji su bili prisutni na toj koordinaciji,
prihvatili taj naš prijedlog sa oduševljenjem i čak ponudili da daju i više, naravno, koliko koja općina može ili grad. Baš me je to iznenadilo i njihova promišljanja vezano uz ovu temu, pa mislim da će to evo uroditi jednim velikim zajedništvom na dobrobit onih koji su evo toliko jedna ranjiva skupina, najranjivija, nažalost, i te obitelji koje eto stradaju zbog toga što im djeca oboljevaju, a eto i financijski znamo kako to ide. Koliko se obitelj jedna zadrži zapravo u tom stanu? Jel to bude dugački neki period, kratki? Imamo podatke. Prijašnja, bivša predsjednica Helena Kuharić vodi dokumentaciju i kad netko dođe po ključ, već se to zna. Ili u Klajićevoj na odjelu znaju sestre pa daju i broj kad čuju da je netko iz Vinkovaca ili iz Vukovarsko-srijemske županije pa se jave gospođi Kuharić. I onda ta obitelj donese i dokumentaciju da mi vidimo da je dijete doista, da potkrepi se taj njihov zahtjev kad traže ključ od stana. Od dvije godine do, od nekoliko mjeseci do dvije godine netko dolazi više puta. I moram vam reći da tamo nisu samo boravila maligno bolesna djeca i njihovi roditelji, nego i teško bolesna djeca s oboljenjima srca, recimo, kad je bila potrebna nekakva transplantacija. Dakle, pomažemo i takvoj djeci i takvim obiteljima. A u financijskom smislu da ne govorimo. Bili smo, upravo kad smo izašli iz koordinacije sa jednom djelatnicom županije koja je rekla da je imala, nažalost, situaciju sa djetetom, sličnu, teško bolesno dijete, i da je plaćala stan 3000 kuna. To je ogromna pomoć, ali evo, hvala Bogu da županija, da nakon 13 godina možda smo to trebali odmah i u startu tako postaviti, ali nikad nije kasno. Evo, lijepo je to da imamo taj stan na jednoj vrlo atraktivnoj lokaciji blizu bolnica u Zagrebačkim Ravnicama, da je to stan od 80 kvadrata, da postoje dvije spavače sobe i dnevna soba. Znači istovremeno zapravo mogu onda boraviti možda dvije, tri obitelji. I tri obitelji, znalo se dogoditi istovremeno da budu i tri. Nekad nema nikoga, dogodi se i to vrlo, vrlo rijetko, pa imamo i podatak da je jedna obitelj iz Popovača, recimo, znali su da postoji taj stan, pa je nekoliko dana su bili. Evo, ali humanost ne poznaje granice. Ja vam zapravo želim da taj stan zjapi što više prazno, tako, praznim. I mi to želimo. Ali jako lijepa zapravo gesta i inicijativa vašeg udruženja, vašeg društva, vaše udruge, i evo ga, zaista želim da niti jedno dijete ne mora koristiti taj stan i da bude što dulje prazan. Hvala vam što ste došli, što ste obavijestile građane, i želim vam još više pomoći od svih općina, gradova, mjesta, zaseoka. Hvala. Hvala vam lijepa. Evo ga, dragi gledatelji, s ovom lijepom pozitivnom pričom ćemo završiti naše današnje druženje. Lijepi vam pozdrav, a mi se vidimo i družimo se isto tako sutra u 16:05. Doviđenja.